Američko ministarstvo pravosuđa pregledava potencijalno povjerljive dokumente pronađene u bivšem uredu predsjednika Joe Bidena. Dokumente su u studenom prošle godine u zaključenom ormaru otkrili Bidenovi osobni odvjetnici. Republikanci koji su nedavno preuzeli kontrolu nad zastupničkim domom Kongresa obećavaju temeljitu istragu Bidenove administracije. U Washingtonu je naš Ivica Puljić. Ivica, evo je li poznato o kakvim je tu dokumentima riječ? Pa ne znamo još sve podrobnosti, Irena, dakle to još uvijek ne znamo. Jedino znamo da je riječ o desetak dokumenata, od kojih neki imaju oznaku povjerljivo. Navodno da je riječ o visokoj razini povjerljivosti. Dokumenti u Bijeloj kući inače imaju nekoliko stupnjeva, a najveći je stroga tajna top secret. Inače, treba reći da ovdje nije slučaj po svemu sudeći i da navodno među pronađenim dokumentima nema nikakvih nuklearnih tajni. Ono što je zanimljivo je da su Bidenovi odvjetnici pronašli sve ovo prije kongresnih izbora u studenom, točnije dan prije izbora. Ministar pravosuđa Garland Merrick je kao državnog tužitelja u ovom slučaju odredio, ovo je vrlo zanimljivo, iz tužitelja iz Chicaga, kojeg je na to mjesto postavio, pazite ovo, Donald Trump dok je bio predsjednik. Naime, gospodin Garland je time želio izbjeći bilo kakav sukob interesa. Ivica, je prijetili onda Bidenu nakon Trumpa kazneno gonjenje, odnosno mogu li se ova dva slučaja dovesti u vezu? Ne bih rekao, ali ipak budite sigurni da će republikanci u zastupničkom domu ovo dočekati otvorenih ruku i da će pokrenuti sve što mogu da nanesu štetu predsjedniku Bidenu, ponajviše zbog nedavno provedenog pretresa Trumpove kuće na Floridi gdje je pronađen veći broj dokumenata. Inače, ogromna je razlika kada se usporede Bidenov i Trumpov slučaj. Evo par usporedbi. Biden nije pod istragom o mogućem umetanju pravde. Trump je bio pod istragom zbog ometanja provođenja pravde nakon što je odbio predati dokumente. Biden, državni arhiv, je bio obaviješten istog dana kada su dokumenti pronađeni. Kod Trumpa on je odbio predati većinu dokumenata, sve dok nije izdan sudski nalog za to. FBI je pretražio Trumpovu kuću na Floridi nakon što su vlasti bile uvjerene da svi dokumenti nisu predani i nakon što je objavljen sudski nalog. Kod Bidena je riječ o desetak dokumenata, od kojih neki imaju oznaku strogo povjerljivih. Kod Trumpa je riječ oko 300 dokumenata, uključujući 92 pod oznakom tajna i 25 pod oznakom stroga tajna. Dakle, ne može se usporediti, ali da budite sigurni da će Kongres se ovime baviti naširom. Da vidjet ćemo u što će se to pretvoriti. Ivice, hvala ti lijepa za sve ove informacije. Hvala.